Budite kreator svoj stvarnosti. Svojim djelovanjem utičete na cijeli svijet. Autor Ljiljana Posavec Odgovorno birajmo svoju istinu. Da li je bezazljeno slijediti sve one osobe koje nas dobronamjerno informišu o svemu što nam se događa, koji stalno čeprkaju po prošlosti i prezentuju nam kakve su sve zločine ljudi napravili, kako nas truju na svakom koraku, tako da nikada ne nedostaje činjenica koje potpadaju pod novi svjetski poredak? Šta vi mislite o tim istinama? Da li je to i vaša istina? Da li mi uopšte znamo šta je istina? Da li je to stvarno naša jedina moguća realnost? U ostalom, da li je potrebno znati neku surovu istinu koju možda do sada nikada ni niste čuli da se dogodila? Nisu li sve to smicalice onih koji nas i sada drže u pokornosti i u strahu i nisu li to nove upute našem umu da si na temelju primljenih informacija sami kreiramo ono čega se grozimo, osuđujemo ili se bojimo? Mi uvijek kreiramo svoju realnost iz pozicije straha ili ljubavi. Zato trebamo postati svjesni da smo mi ti koji projiciramo svoje strahove u kolektivnu svijest. Sve što vidimo nije slučajno tu. Smatramo da svako ima izbor jer sve mogućnosti već postoje. Sve se je već dogodilo pa zato i u ovom sada mi možemo izabrati koju verziju događaja ćemo iskusiti i izabrati da bude naša realnost. Sve za nas počinje upravo sada, u ovom trenutku, s našim novim mislima i akcijama. Pitanje je puno, a odgovore neka potraži svako sam, zato i imamo slobodnu volju da sami kreiramo svoj novi dan, onako kako svako osjeća. Neka svako slijedi svoju istinu, jer je neupitno, vi ste kreator. svako u svijet projicira svoje najdublje osjećaje zakopane u srcu. Obzirom da je svijet ogledalo nas samih, pitam se zašto je tolika potreba u onima koji se bave duhovnošću da nas se dobronamjerno informiše o svom tom zlu koje nam se događa u svijetu. U toj trodimenzionalnoj realnosti mi smo sami kreirali svoju stvarnost kolektivno i pritom nije upitno da li su se zla događala nego zašto. Da li su uvijek problematični ti pojedinci koji se proglasi krivima ili je krivo cijelo čovječanstvo? Ako uzmemo zločine drugog svjetskog rata, nije samo Hitler bio zločinac. Problematični su bili i svi oni koji su ga bez pogovora slijedili. Svi koji su mu se priključivali su isto tako rezonirali. Zato se zamislite, šta je to što pokreće pojedince koji stalno čeprkaju po prošlosti i traže ono što nije bilo dobro, kako bi nas informisali o sakupljenim negativnostima? Da li je to strah ili ljubav? Da li je to i njihova bol i patnja? Šta je to što i vas same koji to slušate privlači tim negativnim vijestima, a s kojim i vi rezonirate? kada bi bilo kakva negativna informacija koja je uvijek niske vibracije, kada dopre do nas, ona kao sjeme počne klijati, a gotovo automatski mi vibracijski padnemo i počnemo živjeti u nižnim vibracijama, pa samim tim i kreirati ono što ne želimo. Da li ste svjesni da tako zapravo oživljavate neke osjećaje koje do sada još uvijek niste otpustili? Zato godinama ne gledam televiziju, ne pratim nikakve vijesti niti osuđujem bilo koga jer nemam potrebu za tim. Desi se da ponekad neka informacija koja ne rezonira sa mnom dopre do mene pa i s lakoćom otpuštam jer je vidim u svom umu već riješenom na najbolji mogući način. Osjećam se dio svega i zato uvijek u svoje molitve i rješenja ugrađujem rečenicu, na korist svi. Osvijestite stoga toga da ste svi vi kreatori vlastita života, ali da i svojim djelovanjem utječete na cijeli svijet. Prihvatite odgovorno da sve što se događa sada u svijetu, da smo to svi na kolektivnom nivou stvorili, u zavisnosti od visine vibracije na kojoj svakodnevno živimo. Zato, upirući prstima u druge i osuđujući ih, mi skidamo odgovornost sa sebi i ne prihvatamo da svi zajedno imamo udjela u tome. Svi oni koji su uvrijeđeni, koji stalno razmišljaju o povredama, koji se stalno vraćaju u prošle situacije, stalno prepričavaju, kukaju, žale se, ogovaraju, ne mogu naprijed. Također i svi oni koji ne prepoznaju dobro u drugima i ne žele im dobro ne mogu naprijed jer su se zaključali u negativnim emocijama pa sami sebe blokiraju na svakom koraku. Niko im nije kriv za situaciju u kojoj sada žive. Možda još uvijek ne razumiju da su sami svojim stavovima izgradili svijet u kojem žive. Stvorimo u svojoj imaginaciji život kakav želimo živjeti. Učinimo sada drugačiji izbor Maknimo iz sebe svu još uvijek živu bol, tugu, krivnju, sram ili bilo koji osjećaj iz prošlosti kao i strah iz budućnosti, pa ćete vidjeti da će se vaš život promijeniti. Sve te potisnute osjećaje svakodnevno kroz negativu sami iznova probuđujete. Odlučite sada, maknite ih od sebe. Kada svako pomete pred svojim vratima, sva zla će nestati u trenu, jer tada je naš vanjski svijet samo ogledalo naše nutrine. Zato svi koji ste na bilo koji način povrijeđeni, maltretirani i ranjeni, znajte da je jedino rješenje da naučite da više ne želite živjeti s tim osjećajima i da ih sada potpuno otpustite, da oprostite sebi što vam se to dogodilo, ali da oprostite osobi koja vas je povrijedila, ne zato da opravdate tu osobu, nego da od sebe maknete oblak negativnosti i svaki teret prošlosti koji unesite u svaki vaš novi dan. Oprostite i budite slobodni. Prepustite Bogu, izvoru, univerzumu, da se pobrine za svu negativnu energiju koju sada otpuštate, neka i pretvori u ljubav na korist svih. Okrenite se beskonačnoj ljubavi i moći koja je bila blokirana u vama. Kada se prestanete doživljavati kao žrtva, osjetit ćete taj mir u sebi. Budite od sada biće ljubavi koje je su osjećajno i brižno najprije prema sebi, kako bi tada taj osjećaj mogli proširiti i na sve druge i biti im primjer kako da više ne kreiraju svoje vlastite demone u svom umu. Odlukom da djelujete iz ljubavi, vi prestajete kreirati sve ono što vas je do sada spriječavalo da stvarno živite u miru i spokoju. Mi smo tu da služimo jedni drugima, sebi, a najprije Bogu, jer On živi kroz nas. Unutarnje vodstvo možemo primiti tek kada smo u miru sami sa sobom, kada smo opušteni, te nam se tek tada otvaraju novi putevi kada živimo u energiji ljubavi. Zapitajte se svakog dana kako ja mogu služiti svima, šta je to što ja mogu dati, sve nam je moguće ostvariti sa energijom ljubavi, pa zašto da ne ostvarimo najbolju stvarnost za sve ljude svijeta? Zašto ne bi ponovno izgradili raj na zemlje? Zato smo i došli živjeti u ovo vrijeme, da kroz sebe proživimo svu preostalu karmu prošlih generacija i da ponovno zasijamo kao bića ljubavi, te ćemo tako svojim ličnim primjerom biti putokaz u transformaciji svijeta koja je sada u toku. Povežite se s tom božanskom energijom unama i tražimo sve što želimo živjeti. Iskažimo svoju živu vjeru i znajmo da zaslužujemo sve najbolje. Tražite i daće vam se. Živite prema svojoj živoj vjeri. Prestanite tražiti od drugih da znaju vašu istinu. Nemojmo biti nevjerni Toma. Svijet je stvoren da uživamo u njemu. Planeta Zemlja je naša majka i daje nam baš sve da živimo sretni i ispunjeni život. Vrijeme je da poduzmemo sve akcije koje su potrebne da i planeti Zemlji pomognemo da i ona ostvari život u višoj dimenziji kako bi slica Zemlje nestalo svako devastiranje i uništenje prirode. Maknite sve otrove koji se koriste u proizvodnji hrane kao i svim drugim industrijama, naročito kozmetici, farmaciji i svega drugog što narušava ravnotežu u vašem tijelu, a što vas do sada nije bilo briga. Niste se voljeli ta vaša nebriga, očitovala se u vanjskom svijetu. Pobrinite se da od sada vidite sve slike koje želite živjeti u sebi, pa će se uskoro pojaviti u stvarnosti. Znajte da se sve do sada u vašem životu događalo vašim djelovanjem i nedjelovanjem. Imajte sada namjeru biti super, jer će tako i svijet početi se mijenjati. Uvijek ste u drugima tražili potvrdu vaše istine, pa ste i drugima prepustili odgovornost za vaš život. Vjerovali ste doktorima kada su vam rekli da ste hronično bolesni, vjerovali ste svjetskim moćnicima kada su rekli da je kriza i da nema za sve, Vjerovali ste političarima koji su vam pokazali ko su vam neprijatelji i da se trebate braniti, pa ste išli u rat. Ali ništa od toga nije istina. Vi ste beskonačna bića i vi sami kreirate to u što vjerujete, odnosno šta je istina za vas. Vi ste sami do sada dali nekom drugom da upravlja vašim životom kroz uvjerenja koja vam nisu služila a vi ste jedini autoritet, vi ste božanska iskra i niko sem vas samih vam ne može odrediti šta je istina za vas, niti vam može pomoći i promijeniti vaš život ukoliko vi to sami ne želite. Vi ste ti koji bi trebali živjeti sve najbolje i vi ste ti koji vučete konopce, pa stoga vi odlučite u šta ćete vjerovati. Vjera je ključ života, ona je program po kojem svi živite. Samim tim što ste živi, vi ste i najbogatiji, jer je vaš život najveća vrijednost u svemiru. Iako ste kroz život naučili da ste nevažni, pa zato najčešće izgubite svaku ambiciju i živite prosječan život. Zagledajte se u svoju nutrinu i saznajte koliko ste veličanstveni i znajte da su sva blaga i stvorena da vi uživate u njima. Osjetite tu svoju vrijednost i tražite je, Živite kroz svoje najveće kvalitete. Zato ne treba teško raditi, ali trebate raditi sa srcem ono što vaša duša voli. Tada nikada nećete imati osjećaj da nešto radite. Tada sve dolazi s lakoćom. Da li znate svoju vrijednost i da li ste spremni izboriti da budete plaćeni zato što vi jeste? Vrijeme je da se svi trgnemo i promijenimo svoje stavove i izgradimo novi odnos prema sebi i svijetu. Trebamo promijeniti sve paradigme na kojima počiva ovakav ustroj civilizacije. Poželiti biti slobodni, ako ne radi sebe, onda radi vaše djece i budućih generacija. Osjetite u sebi tu veličanstvenost i znajte da svako posjeduje barem jednu vještinu koja je samo za njega svojstvena. Stvoreni smo sa svrhom da svako može živjeti tu svoju jednostavnost, ostvariti svoj ispunjen život te tako doprinijeti cijelom svijetu. Svi se bude, event je sve bliže. Zato sada nema suvišnih ljudi. Svi smo raspoređeni na planeti Zemlje upravo tamo gdje trebamo biti. Kada svi skinu svoje maske i prestanu manipulirati i igrati igre, tada će kroz svakog pojedinca, kroz njegovo srce, prosijavati ljubav i svjetlost i to će biti moment koji svi očekujemo. Znam kao event. Tada će se zatvoriti strujni krug ljubavi i svi ćemo postati svjesni da smo jedno, Biće to trenutak kada ćemo i mi i planeta Zemlja početi živjeti u novoj dimenziji, vođeni ljubavlju, tako da će svijet dualnosti 3D potpuno nestati. Stoga je sada trenutak da čim prije svako od nas napusti vezanost da bilo koji oblik negativnosti. Naše uzašašće nastupa kada živimo iz srca kreirajući samo dobro jer imamo konstantno visoku vibraciju i znamo je održavati. Usvojili smo dobre navike koje nam pomažu da život neometano teče kroz nas. Prepustili smo se. Zato prihvatimo molitvu neka bude volja tvoja kao vodilju kroz svaki dan, jer sve dok se ne probudimo i prihvatimo odgovornost za svoje misli, riječi i dijela, mi ne vidimo širu sliku i ne razumijemo šta smo se u stanju oživotvoriti u realnosti. Sanjajmo uvijek velike snove, međutim, nemojmo toliko težiti duhovnosti, nego da budemo čovjek puno osjećanja i ljubavi, jer ljubav i jeste jedino što postoji. Dr. posavec Posavec, Atma.hr, opreda Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!